Gospodine predsjedniče, gospodine povjereniče, imam sasvim konkretan prijedlog. Mislim da je vrijeme da se osnuje pravi europski stožer za suzbijanje afričke svinjske kuge. Ali ne samo europski stožer. Sa zemljama, članicama dogovorite nacionalne stožere, dogovorite regionalne i lokalne stožere. Jer divlje svinje u Njemačkoj neće riješiti vlada u Berlinu, nego će ih rješavati netko u njegovoj općini, gospodina Desa. Kao što vam ja kažem, u mojoj općini u Grožnjanu, dajte lovcima mogućnost da riješe problem, riješit ćemo problem. Ne možete ga vi riješiti, gospodine povjereniče, na europskom nivou. Taj problem počinje negdje, u nekoj šumi, u nekom svinjogojstvu i tu moramo riješiti problem. Trebaju nam vertikala od Brisela do najmanje općine u Europskoj uniji. Na taj način ćemo suzbiti ono što nas danas muči. Također trebamo učiniti to i sa nekim zemljama, našim susjedima koji još nisu članice Europske unije. I to na Balkanu i naravno u Ukrajini i Moldovi. Mislim da je to način na koji možemo riješiti taj problem.